Priča za laku noć. Kako bi bilo da sjednemo na klupu i čekamo da izađe mjesec? Pitam svoga Medu. Može, ti sjedni, a ja ću leći. Tako mi je udobnije. Evo vidiš li ga tamo gore kako je samo tanak? Čemu tolika galama? Ta mjesec izlazi svako veče. Osim toga, jedan pliva i u bunaru. Draga sovo, mjesec ne pliva u bunaru, to je mjesečev odraz na vodi. Otkud to da su djeca pametnija od sova? To je zato što djeca idu u vrtić, a sove cijeli dan spavaju na grani. Ako si se nagledao mjeseca, hajmo poželjeti našim prijateljima laku noć, predloži Medo. Drage ovčice, jeste li se umorile? Jasno da smo umorne. Cijeli dan smo hodali livadom i pasle travu. Više ne možemo stajati na nogama. A ja sam skakala gore dole, gore dole, gore dole, javi se najmanja ovčica. Šta si ti radila, kokice? Učila sam svoje piliće gdje se mogu iščeprkati najdeblji crvi. Lijepo mi spavajte, ovčice. Laku noć, kokice. Sada idemo pozdraviti ptice. I one su sigurno već umorne kao i ja. Pita ih šta su one danas radile, predloži Medo. Ptičice, gdje ste vi bile danas? Ja sam se šetao tržnicom, tamo uvijek ima ukusnih poslastica, javi se golub. Najviše volim kukuruz i pšenicu. A meni su dobre i mrvice kruha, zacvrkuta vrabac. Ja sam cijeli dan lovila komarce, doda lastavica. Bilo je jako zabavno. Lijepo mi spavajte, ptičice. Otpjevat ću vam svoju najljepšu pjesmu za laku noć, javi se sjenica. Moramo svratiti i do konja. Ko zna šta je on danas radio, radoznao je Medo. Konjiću, jesi li ti umoran? Jako sam umoran. Danas sam vukao puna kola sjena sa livade. Pa to je jako teško. Zaslužio si kocku šećera. Hvala ti. Sada ću slatko spavati. Možemo li sutra malo jahati? Svakako. Napravit ćemo veliki krug oko kuće, a možda ćemo juriti livadom i preskakati ograde. Ja se to ne bi usudio, javi se Medo. Dok ti budeš jahao, ja ću drijemati na suncu. Laku noć, konjiću, lijepo spavaj. Zar mene nećete pozdraviti? Ne ljuti se, kravice, baš smo se spremali do tebe. Šta si ti danas radila? Pasla sam svježu travu da mi mlijeko bude zdravo i slatko. Hvala ti, večeras ću popiti 2 šoljice, a prije vrtića ću pojesti pun tanjir sira i vrhnja. Kukuriku, zakriješta pijetao, vrijeme je za spavanje. Slažem se, potvrdi Medo, uvijek je vrijeme za spavanje. Kukuriku, sve koke u kokošinjac, mogla bi naići lisica. Slatko spavajte, dragi moji, vidimo se sutra. A da i mi odemo na spavanje. Nismo valjda sove da probdijemo cijelu noć na stablu, ljutito će moj Medo. Dobro, pospanko, idemo. Popio sam 2 šoljice mlijeka kao što sam obećao kravici. Oprao sam zube i legao u krevet. Medo je odmah zaspao, a meni je mama čitala priču o mjesecu. Znate li tu priču? Ne znate. Evo ja ću vam ispričati. Mjesečuljak je zeleni patuljčić koji stanuje na mjesecu. Kad djeca zaspu, mjesečuljak sipa na njih snove. Ako su dobri, sanjaju lijepe snove. Ako su zločesti, mjesečuljak će im dati ružan san, pa će se cijelu noć prevrtati po krevetu. Nadam se da će mi moj mjesečuljak noćas dati lijepi san. Tek što sam sklopio oči, neko mi pokuca na prozor. Otvorim oči, kad ono mjesečuljak. Otvorim prozor, a mjesečuljak kaže: Dobro večer. Stanuje li možda ovdje jedan Medo? Spava. Spava sa mnom u krevetu. Krasno. Onda sam pogodio pravu adresu. Molim te, reci mu da ga pozdravio ujak sa sjevernog pola. A ti si bio na sjevernom polu? Naravno. I na sjevernom, i na južnom, i na istoku, i na zapadu. Svake noći obiđem cijelu zemaljsku kuglu noseći djeci snove. Kakav si san donio meni? Oprosti.
Nemam više ni jedan san. Kako to? Zapela mi vreća za dimnjak. Kakva vreća? Vreća sa snovima. Zar snove držiš u vreći? Jasno. Zar si mislio da ih držim u džepu? Zapravo ništa nisam mislio, ali drago mi je što sam saznao nešto novo. I šta sad? Pa budući da su mi snovi iscurili iz vreće, noćas nema posla. Odoh i ja spavat. Želim ti laku noć. Svrati opet sutra. Laku noć, maleni. Za tebe ću sačuvati najljepši san.